Jesen je i doba bundeva koje obožavam i zato danas još jedan recept sa bundevama i to kiflice od bundeve. Da bi uopće napravili kiflice od bundeve, bundevu prvo morate ili skuhati ili ispeći u pečnici. Pečenje u pečnici puno je bolja opcija jer je bundeva tada puno aromatičnija, pa ako ne pojedete svu bundevu netom nakon pečenja ovako struganjem sa žličicom, onda ćete možda i napraviti ove kiflice. Uglavnom za ovaj recept napravit ćemo dizajno tijesto tako što ćemo ispasiranu bundevu pomiješati sa svim ostalim sastojcima, tijesto nakon dizanja razvaljati, rezati na trokutiće, zarolati u kiflice, po želji ih prije toga napuniti i ispeći. Bog svima, ja sam Sandra Kašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti dizano tijesto, znači treba nam brašno, treba nam dosta tih nekakvih, hajmo reći, suhih namirnica i uvijek kada radim tijesta, pogotovo sa suhim kvascem kao što je to slučaj danas, sve suhe sastojke na početku promiješam u ovoj posudi u kojoj ću tijesto i završiti. Sve točne sastojke, namirnice napisat ću vam dolje u opisu ovog videa. Znači promiješamo. Ja ovaj put tijesto, kao u većini slučajeva, radim u kuhinskom stroju, vi to možete napraviti mikserom sa spiralicama, ako nemate ni to možete odmah početi ručno mjesiti, znači to je na vama. Dodamo jaje, dodamo suncokretovo ulje i jedan dio mlijeka i sada to za početak spojimo lagano, samo malo da se svi sastojci prožmu. I sada je vrijeme da dodamo i pasiranu bundevicu. I sada tijesto dobro izradimo. Kada smo tijesto ovako početno izradili, moramo ga dobro izmijesiti rukama. Znači radnu površinu posipati sa brašnom i nastaviti mijesiti tijesto rukama. Tijesto vam može u ovom koraku biti malo mekše od ovog mog, čak i ako stavite sve iste količine sastojaka koje sam vam napisala. To vam može ovisiti o vrsti bundeve. Naime, rekla sam i u startu da bundevu za ovu potrebu možete termički obraditi kuhanjem ili pečenjem. Pa ako kuhate bundevu, pogotovo ako je kuhate u vodi, ona će zadržati u sebi puno više tekućine, znači i bit će više tekuća kada je ispasirate. I onda će vam od toga ovisiti koliko vam je tijesto čvrsto. Ako primijetite da vam se u ovoj fazi tijesto dosta onako lijepi za ruke, da je mekano, slobodno dodate malo više brašna u ovom koraku i umješavate skupa sa brašnom, značite da ste došli do dobrog tijesta kada se ono prestane lijepiti za ruke i kada postane fino glatko na dodir. Kad smo tijesto umjesili, vidite i sami da se uopće ne lijepi za podlogu, vrijeme je da ga pustimo na miru, da odradi onaj kvasac koji smo stavili. Znači stavit ćemo ga u jednu posudu. Ja posudu volim ovako nauljiti kako mi se tijesto prilikom dizanja ne bi zalijepilo za posudu. I sada ga samo premjestimo lijepo u tu posudu. Tijesto već sada predivno miriši na bundevu i kiflice će biti fantastične. Tijesto ostavimo da se diže, nekakvih najmanje pola sata, 45 minuta bi bilo idealno ako imate vremena. Dobro je da se diže poklopljeno, znači ili pod poklopcem ili pod nekakvim ubrusom na toplom mjestu. Znači možete recimo ako vam je prehladno u stanu, možete upaliti pečnicu na 50 stupnjeva i onda staviti tijesto unutra, zgasiti pečnicu i onda će u njoj biti dovoljno toplo da se tijesto brže digne. Sada kada nam se tijesto lijepo uzdiglo, idemo ga opet prebaciti na radnu površinu koju opet lijepo pobrašimo kako nam se sve skupa ne bi zalijepilo. Tijesto također malo od gore ovako pobrašnimo kako bismo lakše radili s njim i sada ga uz pomoć vajka razvaljamo na nekakvu debljinu od otprilike 1 cm. Ovako razvaljeno tijesto sada premažemo sa otopljenim maslacem. Maslac ne trebamo otopiti skroz do kraja, nego evo tek ovako da bude lako maziv uz pomoću jednog kista i premažemo preko cijele površine. Znači ovo nije, vidite i sami, standardni postupak izrade kiflica koje bi inače samo ovako odmah išli razvaljati od uzdignutog tijesta. Maslacom premazujem iz razloga jer u ovom tijestu stvarno ima dosta bundeve koja je onako prilično teška,
Pa kako bi se tijesto lijepo diglo, odnosno kiflice, kako bi se tokom pečenja lijepo onako listale, maslac je idealno upravo za to. I iz tog razloga premazujemo tijesto maslacem. Sada ćemo ovako premazano tijesto zarolati lijepo. Znači, pokušavamo dobiti efekt kroasana, kako da se tijesto što više i što ljepše lista nakon pečenja. Znači, zarolili smo ga slobodno. Sada još uvijek smo u fazi izrade, dobro ispritiskati rukama kako bi se ovi slojevi sada koje smo zamotali lijepo spojili. Ovako. I sada ćemo ovako debeli formirani valjak podijeliti na 4 podjednaka dijela. Mislim podjednaka, bilo bi dobro da su svi dijelovi potpuno isti. Ako ste baš izraziti perfekcionist, onda ćete izvagati svaki ovaj dio kako biste znali da su svi dijelovi isti. Znači, opet malo povrašnimo radnu površinu da nam se to ne ljepi. Odvajamo ove komade, svaki za sebe, i stavljamo ih znači na povrašnjenu kako se ne bi zalijepili. I sada lijepo uzimamo jedan po jedan komad, oblikujemo uz pomoću prstiju ovako prema dolje u taj nekakav kružni oblik. Treba nam dosta brašna, tijesto je sada prilično masno od onog maslaca koji smo stavili unutra. I prvo ga uz pomoću prstiju što više ovako utanjimo, pobrašnimo konstantno ovako. I uz pomoću valjka razvaljamo. Tijesto razvaljavamo na nekakvu debljinu od otprilike pola centimetra. Ovako formirani kružni oblik režemo na 8 trokutića. Možete rezati uz pomoć ovako jednog nazubljenog valjčića, a možete naravno i nožem. Tijesto je sada spremno za oblikovanje kiflica. Ako ne želite kiflice puniti ničim, onda ih jednostavno samo zrolate u kiflicu. Puno su ukusnije, naravno, ako se napune s nečim. Možete ih puniti u slatko ili u slano. Ja ću ovaj put napraviti kombinaciju, neki će biti sa pekmezom, a neki će biti sa kulenovom sekicom i sa sirom. Mislim da će kulenova seka, s obzirom da je onako začinjena i aromatična i ljuta, super pasati uz ovo fino, onako slatkasto tijesto od bundeve. I na svaki trokutić stavimo i komadić sira. Sir može biti bilo koji čvrsti trapist sir koji se može lijepo narezati. Znači, ili klasični trapist sir, ili gouda, ili emmentaler. Pa onaj sir koji imate pri ruci. I sada samo srolamo kiflicu. Znači, rubovi prema unutra. I lagano, znači, ovaj donji kraj malo povučemo prstom. I zarolamo. I evo ga, prva kiflica je gotova. Oblikovane kiflice stavljamo u lim za pečenje koji smo si već pripremili na papir za pečenje. Najjednostavnije je tako sa papirom za pečenje, zato što se ovdje neće zalijepiti, puno lakše ćete na kraju krajeva i oprati ovaj lim u kojem su se one pekle. Znači, na isti ovakav način napravimo sve preostale kiflice. Stavljamo ih naravno u malim razmacima jer morat će se one sad još malo uzdići i tijekom pečenja će se isto tako uzdignuti pa da se ne bi slijepile. Znači, obavezno mora biti razmak između njih. Dio kiflica napravit ću i u slatko sa pekmezom, a kada punite kiflice sa pekmezom, dobro je da taj pekmez bude što čvršći. Jer ako budete koristili pekmez koji je mekan, jako ćete ih teško zamotati. Tako da svakako preporuka da taj pekmez bude što čvršći. Mogli biste u slatko kiflice napuniti, ne znam, i sa nekakvim čoko namazom, ali meni nekako evo, čoko namaz ne ide prirodno uz kiflice sa bundevom, pa ga zato i ne koristim ovaj put. Kiflice smo zamotali i one sada još moraju malo počivati. Znači, moramo ih sada ovako malo pokriti kuhinskim ubrusom kako bi bilo što toplije, da budu onako fino ušuškane. Opet ih ostaviti negdje na toplume, ne na propuhu, barem nekakvih pola sata. Bilo bi super da imate dovoljno vremena da one još ovako prije pečenja odstoje još 40 minuta. Ali i 20 minuta do pola sata biti će sasvim dovoljno da one fino još onako malo nadođu, a nakon toga ih tek idemo peći. Neposredno prije pečenja kiflice prevažemo sa jednim razmučenim jajetom kako bi nakon pečenja dobile baš onako jedan lijepi sjaj. I još ih dodatno posipamo sezamom. Naravno, možete ovo preskočiti ako ne želite, ali meni su puno ukusnije, pogotovo ove u slanoj varijanti, kada ih posipamo sa sezamom. Znači, ove koje su mi sa pekmezom punjene, njih neću posipati sa sezamom.
Kiflice su nam sada spremne za pečenje. Pečnica mora biti zagrijena na 180 stupnjeva. Ako imate ventilacijsku pečnicu, evo kao ja, onda možete peći dva lima od dampu, znači na dvije različite etaže. Ona će se peći nekakvih 20 minuta. Ako imate malo slabiju pečnicu, onda će ona biti gotove nakon pola sata. Znači svakako nakon 20 minuta dođite provjeriti u kakvom su stanju kiflice i ako vidite da su već dobile onako finu zlačanu boju od gore, znači da su i gotove. I evo ga, nakon tih 20 minuta naše kiflice su gotove. Možete i sami vidjeti kako predivno izgledaju, koliko fino mirišu, ma ne mogu vam dočarati riječima, morat ćete ih napraviti što prije da osjetite kako je to predivan miris. Što od ove bundeve koju smo stavili unutra, što od ovog finog punjenja. Znači ove kiflice koje smo punili sa pekmezom, pekmez je malo iscurio iz njih, to se dogodilo na onim kiflicama koje nisam baš jako i dovoljno pažljivo zamotala. Također jako puno ovisi koliko će pekmez, odnosno nadjev iscuriti, o vrsti nadjeva, o vrsti pekmeza, o njegovoj konzistenciji, da li je tvrđi ili mekši, ali čak i ako vam iscuri malo kao što je ovo meni, ništa se ne brinite, kiflice su fenomenalne. Ja se ne mogu trenutno odlučiti koje su mi draže, da li ove slatke ili ove slane sa kulenovom sekom. Znam da će moji biti presretni kada ih sada pozovem na večeru. Pripremite ove kiflice u bilo kojoj prilici, razveselite sebe, razveselite svoje najdraže i naravno budite uz reci peci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!